Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Kriptoverz. A tjedan iza nas je ponovno bio težak za kriptoinvestitore. Bitcoin se u petak u jednom trenu bio povukao na svega $81.000 sa 91K 24 sata ranije. Pad od čak $10.000 unio je dodatnu paniku na tržište i još malo ojačao uvjerenje da je doista nastupilo medvjeđe tržište, da kreće kriptozima. I doista, postoje uvjerljivi signali da je bear tu, poput cijelog niza tehničkih, a to bi uostalom bilo i u skladu s povijesnim obrascima četverogodišnjih ciklusa determiniranih halvingom, dakle prepolovljavanjem nagrada rudarima Bitcoina. Ali, s druge strane, je sasvim moguće da je ovo tek zadnja velika korekcija pred eksplozivan nastavak rasta kriptotržišta. Klasično čišćenje prije trenutka kada kapitulacija ustupa mjesto strukturnom oporavku. Situacija bi trebala biti jasnija kako se približavamo kraju mjeseca, ali i kvartala i godine, ali trenutno je siguran i točan odgovor nemoguće dati i o svakom pojedinačno ovisi u koji će tabor uskočiti. I taj bi faktor odabira mogao biti jedan od ključnih, jer psihologija mase je izrazito bitna, pogotovo kod još uvijek mlade, visoko spekulativne imovine, koje u pravilu ima nešto ili ništa fundamenata. Zapravo je najbolje pratiti modus operandi jednog mog prijatelja koji kaže da će on kupiti kada bude najjeftinije, a prodati na vrhu. Eto, naprosto genijalno. A mi vam danas između ostaloga donosimo bull ili bear, sve snažnije uvjerenje investitora da je kripto zagazio u medvjeđe tržište. Ipak, korekcije od 35% nisu neviđene i dio analitičara prognozira pozitivnu 2026. Rezanje kamatnih stopa u SAD-u sljedeći mjesec sve neizvjesnije. Streteći pod pritiskom, je li najveći vlasnik Bitcoina na rubu likvidacije? Altcoini u slobodnom padu. Dejan Rogulja u svojoj analizi donosi kako bi mogao izgledati oporavak, a Vedran Mijatović sve o tome kako naći posao u kriptu, čak i ako niste programer. Dakle, jednostavno, ako većina tržišnih aktera zauzme stav da je bull još živ, do skoka bi moglo doći relativno brzo. Ako pak prevlada medvjeđi sentiment, mogli bi se iz tjedna u tjedan pitati how low can Bitcoin go? Unatoč tome što nekih strukturnih razloga za takvu izvedbu naprosto nema. Ništa se suštinski nije promijenilo u tih mjesec i pol dana od kada je BTC postigao svoj trenutni cjenovni rekord od $126.000. No, zato je tu mnoštvo manjih negativnih katalizatora koji su proizveli klimu koja trenutno vlada na kripto tržištu. Naravno, uz već spomenuto, dobrim dijelom samo ispunjujuće proročanstvo u vidu halvingom zadanih bull i bear faza ciklusa. Jer prema povijesnim obrascima doista bi trebali biti pred ili u medvjeđem tržištu. I tako je Bitcoin u petak doista zabilježio prilično katastrofalan potop, iako se u jednom trenu bio oporavio sa 81 na ugrubo $85.000. Prilikom zarona na 81K, BTC je bio u padu čak 35% u odnosu na svoj all-time high, no opet treba istaknuti da takva cjenovna povlačenja nisu ništa neobično i da je vodeći kripto od 2017. zabilježio barem 19 velikih padova između 25 i 75%, a svaki je bio popraćen novim rekordnim vrijednostima. Stoga naravno da Bitcoin može i niže, pogotovo s obzirom na sentiment koje vlada tržištem, a on je obilježen ekstremnim strahom. Pa što je to sve utjecalo na tako snažan pad krajem radnog dijela tjedna? Povlačenje cijene su ponovno ubrzale likvidacije pozicija s polugom, naravno mahom dugih, dakle onih trgovaca koji su se kladili na rast cijena kriptovaluta, a koje su u 24 sata izbrisale više od $2,2 milijarde, kao što je vidljivo na stranici analitičke platforme CoinGlass. Leverage se tako ponovno pokazuje kao jedan od većih problema zaslužnih za oscilacije tržišta digitalne imovine, s obzirom na to da u kriptu mnogi trguju s polugom od 20 pa do i 100x, što znači da pomak i od 2% može izazvati masovno uništenje, potičući hipervolatilnost. Ove likvidacije spustile su ukupnu tržišnu kapitalizaciju digitalne imovine na otprilike $2,9 bilijuna po prvi puta od proljeća. Zanimljivo je da se ova korekcija događa tijekom inače povijesno najboljeg mjeseca za Bitcoin, ali i unutar posljednjeg kvartala godine koji donosi najviše prinose.
Pad u posljednjih nekoliko tjedana pojačan je i smanjenom likvidnošću i masivnim odljevima iz američkih Bitcoin spot ETF-ova, koji su sada više pravilo no iznimka, a u četvrtak su iznosili $903 milijuna, što je drugi najveći dnevni minus otkako su lansirani. A pomoglo nije ni što investitori muku muče predvidjeti što će federalne rezerve učiniti s kamatnim stopama sljedećeg mjeseca. Zapravo bilo je zanimljivo gledati oscilacije na FedWatch alatu CME grupe, koje je samo danas varirao između 40 i 70% šansi u korist minimalnog smanjenja od 0,25%. Naime, postotak je bio naglo pao nakon što je objavljeno da je Zavod za statistiku rada SAD-a potvrdio da neće objaviti izvješće o zaposlenosti za 10. mjesec, jer radi shutdowna američke vlade nije provedeno istraživanje kućanstva. Iz Feda su više puta naglašavali da njihova odluka o kamatama prije svega ovisi o podacima, što je impliciralo da bez svježih brojki monetarne vlasti neće dirati kamatne stope. Također, zapisnik sa sastanka Fedovog odbora za otvoreno tržište, ili FOMC-a, koji donosi odluku o kamatama, dodatno je ohladio optimizam oko još jednog reza, jer je pokazao da se dobar dio dužnosnika protivi trećem smanjenju ove godine, s obzirom da svoju pozornost usmjeravaju na rastuću inflaciju. I dok je dobrim dijelom petka FedWatch pokazivao 40% šansi za snižavanje kamata, popodne je skočio za 30% bodova, vjerojatno s obzirom na govor predsjednika njujorškog Feda, Johna Williamsa, u kojem je on ipak otvorio vrata još jednom smanjenju stopa u bliskoj budućnosti. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A ne prodaju samo ETF-ovi. Bitcoina se rješava i malo prodaja i to oni kratkoročni vlasnici, dobrim dijelom uz gubitak, ali i kitovi. Primjerice, rani BTC investitor Owen Gunden, koji je kupovati počeo prije 14 godina, rasprodaje je gotovo cijelu svoju zalihu vodeće kripta za 1,3 milijarde dolara. To naravno potiče dodatnu zabrinutost na tržištu i vrši pritisak na cijenu. A kao još jedan prilično značajan razlog za strah investitora pojavio se Strategy, daleko najveći korporativni vlasnik Bitcoina koji drži gotovo 650.000 komada i koji bi, ako bi bio prisiljen prodavati BTC, doista mogao dovesti do, uvjetno rečeno, spirale smrti.
Iako je Strategy u ponedjeljak objavio da je s tržišta skinuo novih 8178 bitcoina, što je najveća tjedna količina od 7. mjeseca, sve je više skeptika koji ukazuju da će kompanija možda morati likvidirati svoje udjele ako dođe do daljnjeg urušavanja cijene. Dapače, pojavile su se vijesti da tvrtka Michaela Saylora već prodaje, no on je to promptno demantirao, inzistirajući da je Strategy strukturno pozicioniran za rješavanje takve ekstremne volatilnosti. Više je puta rekao da je njegova tvrtka spremna za rješavanje pada bitcoina od 80 do 90% bez suočavanja s egzistencijalnim rizikom. Što se pak prisilnih likvidacija tiče, iz Strategija ističu da su pri cijeni od $87.300 za Bitcoin imali 71 godinu pokrića dividendi, a svaki rast BTC-a od 1,41% iznad spomenute razine u potpunosti nadoknađuje njihove godišnje obveze isplate dividendi. Dakle, prema tome, straha ne bi trebalo biti. Barem se tako čini na prvu. No pojavio se i novi problem. Prema izvješću Bloomberga, Strategy je u opasnosti da izgubi svoje mjesto u brojnim vodećim dioničkim indeksima, uključujući Nasdaq 100 i MSCI-eve indekse. Analitičari JP Morgana upozorili su da bi isključenje iz vodećih indeksa oslabilo privlačnost tvrtke, što utječe na raspoloženje investitora i dugoročnu potražnju. Fondovi koji prate te indekse mogli bi prisilno izvući milijarde dolara iz Strategija s obzirom da automatski prodaju dionicu ako više nije dio indeksa. Sasvim konkretno, prema JP Morganu, odljevi bi mogli iznositi 2,8 milijardi dolara ako se Strategy isključi iz MSCI indeksa i 8,8 milijardi dolara ako se i drugi dionički indeksi odluče slijediti MSCI. Treba reći kako prosječna kupovna cijena Bitcoina od strane Saylorove kompanije iznosi oko $73.000, što dio analitičara vidi kao zonu maksimalne boli, odnosno područje gdje se prodavači obično iscrpljuju. Voditelj istraživanja Bitwise Europe, Andre Dragoš, ukazuje na dvije razine koje po njegovom mišljenju definiraju raspon u kojem bi moglo doći do potpunog resetiranja. $84.000 koje se otprilike poklapa s prosječnom bazom troškova BlackRockovog IBIT-a, najvećeg spot Bitcoin ETF-a u SAD-u. Odlučan potez ispod te zone predstavljao bi točku u kojoj je najveća kohorta ETF-ova pod vodom, a tu je ispomenutih 73K. Prema Dragoševoj objavi na X-u, test bilo koje razine ili dna koje se formira negdje između njih nalikovao bi klasičnom čišćenju i vjerojatno označio trenutak oporavka. Predsjednik najvećeg korporativnog vlasnika Ethera Bitmaina, Tom Lee, smatra pak da bi trenutna slabost kriptovaluta mogla biti rezultat rupe u bilancama jednog ili više velikih kreatora tržišta ili ti market makera. Prema Liu, obrazac kretanja cijena, ponašanje knjige narudžbi i iznenadni džepovi likvidnosti ukazuju na to da bi neki glavni igrači mogli biti pod stresom ili da konkurenti možda namjerno snižavaju cijene. Dakle, tu bi se radilo o jasnim manipulacijama, pri čemu prisilne likvidacije povećavaju volatilnost. Međutim, naglasio je da ovaj scenarij predstavlja kratkoročnu bol, a ne početak dugoročnog kolapsa. Drugi pak, kao što je rečeno ranije, nagađaju je li vrhunac ciklusa već dosegnut. Prema široko plaćenom kriptoanalitičaru Benjaminu Cowenu, vrijeme za oporavak Bitcoina, ako ciklus nije završen, počelo bi unutar sljedećeg tjedna. Ako do toga ne dođe, BTC bi vjerojatno ušao u medvjeđe tržište u 4. tromjesečju ove godine, koje će se nastaviti većim dijelom 2026. te koje bi, smatra Cowen, trajalo otprilike godinu dana. I još su tu neki faktori koji utječu na pad tržišta. Recimo, primjetno je snažno okretanje kapitala prema umjetnoj inteligenciji. Sve što danas nosi prefiks ili sufiks AI jednostavno privlači pažnju investitora i odvlači likvidnost iz primjerice kripta. A ne treba isključiti ni utjecaj američke politike. Od shutdowna koji je bio stopirao rad vlade i svih saveznih ureda i agencija, pa do Epstein dosjea koji sve više pritišću trenutnog predsjednika SAD-a. Hoće li se ići u njegov impeachment? Tko će pobijediti na midtermsima i primjerice tko je zapravo baba? Sve to utječe na nesigurnost među investitorima. Ok, ovo posljednje malo manje. Ali političku stabilnost i ostanak ili opstanak sadašnje administracije mnogi vide kao ključan katalizator razvoja digitalne imovine, a samim time i rasta cijena.
I dok u SAD-u doista vrije, na čekanju je ključni zakon o digitalnoj imovini, onaj u strukturi kriptotržišta ili Clarity. Republikanci najavljuju da će zakon ipak biti spreman za potpis predsjedniku početkom sljedeće godine, ali čini se kako je kripto trenutno na marginama interesa. A to je prije svega problem za altove koji su za razliku od Bitcoina i dalje mahom neregulirani s nejasnim ingerencijama dva ključna regulatorna tijela SEC-a i CFTC-a. A to naravno, u sve ranije navedeno, koči izvedbu altcoina. Doduše, krenuo je novi val alt ETF-ova, ali oni za sada nemaju učinka na cijene. U tom kontekstu treba spomenuti da je uz ove američke 21 Shares, jedan od vodećih izdavatelja kriptovalutnih proizvoda kojima se trguje na burzi, najavio uvrštavanje čak 6 dodatnih na Nasdaq Stockholm. Ovo najnovije širenje slijedi nakon ranijih višestrukih uvrštenja na europske burze, uključujući Swiss Exchange, Euronext Paris, Euronext Amsterdam, Deutsche Börse i Londonsku burzu. A što se ovotjedne izvedbe vodećih altova tiče, Ethereum je u padu gotovo 16% ispod $2700 i to unatoč ipak nekim dobrim vijestima. Primjerice, BlackRock je podnio zahtjev za staking Ethereum ETF Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, a Bitmain je u svoju bilancu dodao novih 54.156 etera i sada drži gotovo 3,6 milijuna komada. No, tu treba spomenuti da je prosječna Bitmainova kupovna cijena oko $4.000, što bi moglo dovesti do problema. Primjerice, poput onih FG Nexusa koje je morao prodati dio svojih rezervi etera. Zapravo, kriptotrezorske tvrtke generalno mogle bi se suočiti s teškom stvarnošću, kažu analitičari 10x Researcha predvođeni Markusom Tillenom. Naime, privlačenje novih malih investitora postaje gotovo nemoguće kada postojeći dioničari imaju milijarde gubitaka. A XRP je pao na svega $1.90 s jednim minusom od 17,6%. S pozitivne strane treba spomenuti kako je Bitwise Asset Management pokrenuo svoj Spot XRP ETF na njujorškoj burzi 20.11. i uspio prvog dana trgovanja ostvariti obujam viši od $20 milijuna. Sljedeći XRP ETF trebao bi biti onaj Franklin Templetona koji bi trebao debitirati ovaj ponedjeljak. BNB je na $811 s padom od gotovo 12%. Skoro identično je zaronio i Sol i to unatoč neprekinutom nizu priljeva njegovih ETF-ova koji traju od 28. prošlog mjeseca i koji su rezultirali plusom od $500 milijarde. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX s padom od 7% i cijenom od 27 centi, te Doge koji je zaronio 16% na 13 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, njih predvodi Aster, a slijede Pi Network, pa potom token Whitebit burze, Zcash i Leo. Najveći su gubitnici Canton, ICP, Sui, Mantle i Near Protocol. A dok trenutno tržište tone u slobodnom padu, u jednom trenutku ipak mora krenuti taj oporavak. Kako bi on mogao izgledati i gdje su tu altcoini, pogledajte u kriptoanalizi Dejana Rogulje s YouTube kanala Kriptoevolucija. Dejane, izvoli i daj malo optimizma, ako je ikako moguće. Pozdrav svima i dobrodošli u ovo crveno vrijeme za kriptotržište. Pa krenimo odmah sa onim imam dobru i lošu vijest. Ali imamo mi prvo onu lošu. Kao što ste i sami svjedoci, Bitcoin je debelo zaronio ispod 50-tjedne prosječne cijene. Dakle, govorimo o tjednom prikazu cijene gdje svaka svijeća predstavlja interval od jednog tjedna. Ne samo to, napustio je i onu psihološki važnu granicu od oko $100.000 što je normalno prouzročilo paniku na kriptotržištu. Ako pogledamo malo širi kontekst i uključimo ovu situaciju po pitanju pada, možemo uočiti da Bitcoin u biti nije daleko od onoga što je činio već u ovom tržišnom ciklusu, gdje smo imali od vrha do potencijalnog dna preko 30%. Ovdje jesmo na već oko 35% i istina da ovo ne izgleda dobro, no idemo vidjeti što možemo uočiti dobroga na tržištu i koje scenarije potencijalno možemo očekivati u nekom narednom periodu. Pa idemo to pogledati. Dakle, vidjeli smo na tjednom prikazu kako je to izgledalo
i u postocima. Ja sam sad prebacio na dnevni prikaz cijene budući da ipak vidimo neke detalje i budući da ćemo prokomentirati i pojedinačno u krupnijem planu, pa onda neće izgledati samo kao ove crtice, jer to su dnevne svijeće, dakle ovdje sad svaka svijeća predstavlja interval od jednog dana. Do potencijalnog ovog dana, dakle mi ne znamo da li je ovo dno, zato jesu ovdje upitnici, odnosno kada će dno nastupiti, ali od vrha koji je ujedno i bio all time high do današnje cijene proteklo je, evo ovo je danas 46. dan, a ako pogledamo prethodnu situaciju ona je trajala preko 70 dana, dok smo onda ovu 2024. godine imali u trajanju od preko 140 dana. Dakle, ono što je činjenica da je ovo puno brža korekcija, vidite da je strmija, dakle puno je veća akceleracija i to nas dovodi upravo do onog što želim s vama dalje podijeliti, a to je očekivanja kroz naredni period. Kad kažem kroz naredni period, to ne mislim da se mora dogoditi sutra, može se dogoditi, ali više sa tendencijom tako 1 do 3 mjeseca. Dakle, u tom periodu bi se trebalo razviti po onom što sada trenutno vidimo. I uvijek ću naglasiti, govorimo o vjerojatnostima, nikako sigurnostima, ali iz onog što nam je do sada tržište pokazalo, jednostavno možemo doći do tih potencijalnih razvoja situacije. Zato ću sada prebaciti na jedan indikator na kojem se odlično vidi upravo koliko je to brzo i naglo išlo, a to je RSI ili ti Relative Strength Index o kojem smo već govorili u ovim našim susretima. U donjem dijelu ekrana vidite sada RSI ili ti Relative Strength Index i vidimo da je trenutno Bitcoin ušao u takozvani oversold teritorij. To je kada prođe ispod 30, što sam označio ovom isprekidanom crvenom linijom. Kako bi vam bolje pokazao, prebacit ću sada uloge, odnosno RSI sam stavio u gornji dio ekrana. Ako uključimo ovdje, vidite da sam označio ovom žutom isprekidanom linijom do kud je došao trenutno RSI. Ono što je bitno napomenuti da bilo koja vrsta imovine može biti duže vremena u oversold ili ti i u overbought teritoriju. Dakle, kad je iznad 70, onda je overbought teritorij. Kada dođe do tih ekstremnih oversold situacija, možemo očekivati potencijalno neki odbijanac. Taj odbijanac se može razviti u samo nešto manje, takozvani dead cat bounce, ili se može razviti i u nešto više, pa otići recimo i do novog all time high-a. Kao što smo to recimo imali ovdje, vidite da početkom ove godine, kada je Bitcoin došao u tu situaciju sličnu, da smo kasnije imali all time high za Bitcoin. Međutim, to ne mora uvijek biti tako. I ako malo bolje pogledamo, Bitcoin je zadnji put bio ovoliko u oversold teritoriju još u 8. mjesecu 2023. godine. Dakle, vidite kako je ovdje cijena išla. Po mom skromnom mišljenju, ovo nije situacija koju bi trebali gledati previše, jer ona se dogodila nakon bear marketa. Bitcoin je tek ušao u bull u toj godini. Moramo gledati širi kontekst. Ono što mi imamo sad potencijalno, sličnije situacije tome, su one iz 2021. i 2022. godine. I vidite da je i tu 2022. Bitcoin došao do tih razina i to jednom, 2 put i jednom je došao do sličnih razina, to je bilo 2021. kada je u roku od 35 dana pao preko 50%. Normalno da nećemo gledati postotak, budući da što je Bitcoin postao veći i što su više tradicionalni investitori umiješani u to, s vremenom normalno da je i manje volatilan. Barem se do sada tako pokazalo. Međutim, ovo su neka, po meni, dva
najsličnija scenarija, ima još jedan treći, ali sad bih htio da se fokusiramo na ova dva, koja bi Bitcoin potencijalno mogao ostvariti. Pa idemo njih prokomentirati i sad ću opet prebaciti cijenu u gornji dio ekrana. Htio sam vam samo pokazati da pogledate RSI, da ga bolje vidite. Idemo za početak vidjeti te situacije koje su po meni najvjerojatnije u ovom trenutku. Bez obzira jeste li bull ili bear, moramo prihvatiti činjenicu da smo jako pali na tržištu, da ima još neke šanse da se spasi bull. Prvo ova najvjerojatnija teorija, a to je na ova dva slučaja koje smo imali iz 2022. godine, gdje smo upravo došli ovako jako u oversold zonu, što možete vidjeti ovdje i što možete vidjeti i ovdje. Interesantno je da je u oba dva slučaja oporavak ili ti vrijeme tog odbijanca bilo oko 60 dana. I to samo da bi napravili u biti niži vrh, što je po meni vrlo velika vjerojatnost da će biti. Naravno da postoji mogućnost novog all time high, uvijek postoji mogućnost, ali uzmimo stvari onakve kakvima jesu. S druge strane imamo situaciju ovu iz 2021. gdje smo imali slično, dakle vidite da je Bitcoin pao preko 50%, ne kažem da će to sad učiniti, ali htio sam ukazati na opet nešto jako slično. Neovisno da li mislite da će se dogoditi nešto ovako ili mislite da će se dogoditi nešto ovako. Jer ako uzmete samo vrijeme od potencijalnog dna, da li je to danas, da li će to biti za 5 dana kod nas ili za 10 dana, to je sad manje važno, ali kada dođe do samog dna, opet da bi došli uopće samo do ovog prvog vrha ovdje je trebalo preko 100-tinjak dana. Ovdje ovaj cijeli bottoming proces ili proces postavljanja dna je trajao preko 60 dana. Pazite, opet imamo 2 mjeseca u igri. I to je ono što želim ukazati. Odnosno kada dođe do oporavka, bilo privremenog, bilo za neki kontinuitet dalje, da će on po ovom što imamo do sada trajati minimalno 60 dana. Ja znam da vrlo često mnogi kad spominju dno i postavljanje dna, da misle da je to nešto da se odradi ono što se kaže u roku od nekoliko dana. Ali čak i da imamo treću verziju koja je po meni manje vjerojatna, ali je nećemo isključiti, da imamo takozvani V-shape recovery. Što je V-shape recovery? Oporavak u obliku slova V, gdje u biti se dno postavlja onda puno brže. Jedan od primjera takvih, koji nisu baš česti, je recimo iz 2020. gdje smo isto došli jako oversold zonu, znamo svi šta je onda bilo i tada je Bitcoin, vidite, opet u roku od nekih 30 dana od svog lokalnog vrha do dna mu je toliko trebalo. Ali samo da se on vrati na cijene kao što je to bio ovdje, opet mu je trebalo oko 2 mjeseca. Ovo je čisto da uočimo te situacije. Čak i ako bi se vratili u ovu godinu, kada smo imali onaj krah kod Trumpovih tarifa, makar je oversold zona došla ranije, ali mi smo postavili samo dno u 4. mjesecu ove godine. I kad pogledate samo da smo se vratili na razine gdje smo imali all time high, nam je trebalo oko 40 dana. Ali ako gledamo cijeli oporavak, opet od kad smo ušli toliko u oversold zonu, do ovdje trebalo nam je preko 80 dana. Koliko god izgledalo to nama brzo, ono što je jako važno da moramo biti spremni da taj proces može potrajati. Mnogi su vjerovatno od vas primijetili da se posljednjih dana ne događaju tolika otapanja na tržištu altcoina kao što je to kod Bitcoina. Dakle, da se altcoini relativno dobro drže. I tu vam želim ukazati na jednu zanimljivu svijeću, a to je ova sa velikim fitiljem prema gore i
malim tijelom i neznatnim fitiljem prema dolje, odnosno može biti i još i manji, ali i ovo je dovoljno. Govorimo o Gravestone Doji svijeći. Ona kad se pojavi na vrhu rastućeg trenda, ona je takozvana reversal ili ona koja najavljuje okretanje trenda. Gledamo Bitcoin dominaciju, gledamo tjedni chart, dakle svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog tjedna i normalno da takve imaju puno veću snagu nego na manjim vremenskim intervalima. Nakon toga, dakle zato sam nju označio ovom žutom strelicom, dok iduća svijeća je bila crvena, ta druga je takozvana konfirmacijska svijeća. Dakle ona potvrđuje ono što ova prethodna najavljuje. Tako da smo imali prilično jaku potvrdu promjene trenda kod Bitcoin dominacije i kao što vidite uslijedila je ova koja još nije gotova jer imamo još preko 2 dana do kraja da se ona zaključi. Ali ako ostane ovakva, što će nam ona pokazivati? Vidimo da je tijelo ove veće nego tijelo od prethodne. Dakle, momentum prema dolje raste. I to je ono što je trenutno barem dobro na kripto tržištu i moje neko mišljenje na osnovu čega mogu dati neku ideju kako mislim da će se ovo sve odviti. Dakle, nije neko predviđanje, samo jedan pokušaj da ukažem na nešto što bi po meni bilo vrlo, vrlo realno. Još jednom napominjem da ja mogu biti potpuno u krivu, ali ono što, kako meni sad trenutna situacija izgleda, jer Bitcoin će se oporaviti u jednom momentu. To je činjenica. Znači, ništa ne ide samo u jednom smjeru, kao što ništa ne ide samo dolje, tako ništa ne ide ni samo gore. I kada dođe do oporavka, ako se ova najavljena Bitcoin dominacija ovako nastavi, to će biti dobar znak za altcoine. Moje mišljenje je da će Bitcoin u narednom periodu napraviti niži vrh, da je vrlo vjerojatno ovo njegov all time high bio i da će napraviti niži vrh, ali da bi altcoini mogli napraviti dobar potez. Ja neću govoriti o nekim nevjerojatnim altcoin sezonama i tako nešto. Možda bude. To jednostavno ne želim ići toliko daleko. Ali da bi altcoini mogli napraviti jednu svoju priču jaču nego što je bila u ovoj godini, to bi se vrlo lako moglo dogoditi. Dakle, neka moja ideja za nastavak je Bitcoin radi niži vrh, altcoini bi mogli napraviti još jedan potez prema gore i onda ćemo naravno vidjeti dalje što će biti i kako. Ali idemo korak po korak. Eto, toliko od mene. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Hvala vam na vašem vremenu i do nekog novog susreta. Pozdrav! Hvala ti Dejane, uvijek je zanimljivo čuti tvoje analize. Dakle, možda svane barem malo sunca i svima koji su uložili u altcoine, a njih je ipak većina. A Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto donosi sve o tome kako naći posao u kriptu. Dakle, ako vas interesira kako se zaposliti u Web3 svijetu i to ako i niste programer, slijedi 10 Vedranovih minuta. Pozdrav! U današnjem videu ću vam govoriti o tome kako doći do posla i kako se zaposliti u Web3 svijetu. Pokazat ću vam vodećih 5 portala za traženje posla i dati općenito neke savjete kako možete naći posao u Web3 svijetu. Pa da krenemo. To su ovakvi portali koji su specijalizirani za traženje posla. Ima ih koji su baš za kripto i za Web3. Evo recimo ovaj tu Crypto Job List je vjerojatno jedan od većih. I sada ovdje naravno su izlistani poslovi prema kategorijama, da li je remote, da li je Web3, da li je Solidity, compliance i tako dalje. Ako niste developeri, ako niste tehnička osoba pa nemate nekakve developerske sposobnosti i znanja, onda bi bilo dobro da birate tu ili non-technical ili nešto konkretno, na primjer marketing ako ste dobri u marketingu ili content ako ste dobri za stvaranje sadržaja i tako dalje. Ima sad tu više toga i izlistate si po tome.
kod svih tih portala neki od njih imaju varijantu da si napravite profil i gore se prijavite kao neko ko traži posao, tako da vas onda mogu pronaći poslodavci budući. I evo ovdje možete znači izlistavati, možete čak i pretraživati po lokaciji, pa sad tu napišete, ne znam, Hrvatska, Srbija, Bosna, otkud već jeste, pa gledate da li ima nešto i baš na vašoj lokaciji konkretno. Zna se dogoditi da neke velike kripto firme otvaraju urede u velikim gradovima, ne znam, u Zagrebu, Beogradu, gdje već, i onda traže ljude za taj ured. To onda bude isto tako oglašeno ovdje, ali većinom je to remote, znači radi se na daljinu i radi se od kuće, tako da čak i nije ni bitno gdje ste. Ima ih dosta koji su remote, ali su remote samo za područje tih zemalja, na primjer Južna Amerika ili Sjeverna Amerika je remote, ali ne možete biti na primjer iz Europe, pretpostavljam zbog vremenske razlike. Evo, recimo Crypto Job List je jedan od takvih, onda ćete naći isto tako ovaj tu, Cryptocurrency Jobs, i sad tu također možete pretraživati i oni imaju recimo non-tech sekciju i onda kažete samo tražim poslove koji nisu tehnički. To bi bili, evo vidimo, dizajnerski, pa nekakav business development, pa opet business development, pa product design, pa onda call manager, call znači key opinion leader, znači to je menadžer koji vodi brigu o influencerima, pa PR, znači sve one standardne stvari koje imamo i u normalnim sektorima koji nisu kripto, isto to se sad pojavljuje, obzirom da se kripto i blockchain tehnologija širi na sve sektore, a najviše na nekakav financijski i bankarski. Oni će sigurno trebati, već trebaju ljude, i to što je došao AI i što sad se puno piše o tome da AI uzima poslove, ja baš tu ne vidim da se smanjio nešto broj traženih poslova, odnosno traženih ljudi koji bi za pozicije u kriptu. Evo, sljedeći bi bio ovaj tu workaspro.com i onda ovdje imate tu, on je općenito, nije samo za kripto, ali kad izlistate onda možete tu naći kategorije, na primjer Web3 Jobs, i onda odete u search i tu će vam biti izlistani, evo recimo Binance traži nekakvog inženjera i tako dalje. Također možete po ovim kategorijama tražiti i možete isto tako upisivati ključne riječi i tako dalje. I evo još jedna bi bila Web3 karijer, znači to je baš specijaliziran za Web3, znači za karijere u Web3 industriji. I ovdje imate isto tako non-tech kategoriju, ali isto imate i druge kategorije koje su non-tech, pa možete izabrati, ako ste na primjer dizajner, onda ćete izabrati dizajner, ili ako znate, ne znam, community management, ako ste nešto radili, onda možete tu. Evo recimo ako izaberete non-tech, da vidim šta se nudi, marketing manager, relationship manager, opet call, influence marketing. Često se dogodi da iste firme, da jedna firma oglašava na više tih portala. Evo, kad kliknete na neki od onda već tu imate gumb apply, znači odmah ovdje možete se prijaviti za taj posao. Kod onih koji imaju opciju da napravite svoj account na tim platformama za traženje posla, napravite account, pa vam je onda i lakše se prijaviti i onda vas oni lakše pronađu. Ovaj tu Remote 3, isto tako još jedan portal, ali dobro je pročešljati sve ako već tražite da vam nešto ne promakne, jer moguće je da neka firma je oglasila ovdje, a nije na ovim drugima. I oni naravno imaju tu non-tech sekciju, pa ako niste tehnička osoba, onda možete o tome, naravno važno je i da su firme koje nešto oglašavaju, da su reputabilne, to ćete sami istražiti i vidjeti o kakvim se firmama radi. Kolike su plaće i to jako ovisi, neki navode plaće, neki ne navode, ali se može dogoditi da vam plaća bude prilagođena mjestu gdje živite, zato što oni znaju da nisu isti troškovi, ne znam, u Bosni i Hrvatskoj kao što su u New Yorku, tako da onda će vam i oni često plaće prilagoditi tome i da će vam manju plaću ako ste iz krajeva gdje je život jeftiniji, jer i oni naravno znaju kakva je situacija na terenu i oni žele isto ušparati, bez obzira što radite remote i što ste jednaki kao i neki drugi. Ali opet to je stvar pregovora i to je stvar posebnih politika svake od tih firmi. Važno vam je da imate LinkedIn profil. Na LinkedInu se jako puno toga događa, ima jako puno ljudi koji su u kriptu i koji gledaju šta drugi rade i što pričaju. Ja ću vam ovdje sad reći otprilike šta morate napraviti.
Na profilu si obavezno označite da tražite posao, tu imate gumb, vidjet ćete na svom profilu Open to i tu onda izaberete da tražite posao. Imate onu normalnu sekciju About gdje onda ćete navesti svoje vještine, iskustva, bilo bi dobro da iskažete svoju strast, zašto ste tu, da na neki način pokažete da ne samo da vam je to posao, nego da, eto, da ste strastveni u tome, jer to će vam sigurno pomoći kod traženja posla. Ako imate neka relevantna iskustva koja nisu direktno vezana za Web3, možete i njih navesti, jer naravno da i u Web3 se traže sva ta iskustva, kao što smo malo prije vidjeli, ljudi traže i marketing i sve isto kao i kod ne Web3 poslova, pa to što ste radili navedite. Svako vaše iskustvo će dobro doći i dobar dio toga će biti primjenjivo i za ove firme koje traže nekoga u Web3 specifično. Pa ako imate nekako iskustvo, kao što sam ja sad tu naveo, created educational content to help onboarding new users, tako da onda to napišite. Naravno, to je sve na engleskom, jer najviše toga se događa na engleskom. Navedite svoje vještine, ako imate neke, to je communication, project coordination, content creation i tako dalje, to vam sigurno može dobro doći i nemojte ostaviti ni jednu rubriku u LinkedInu praznu i nepopunjeno, nego iskoristite sve što vam se tamo nudi. Bilo bi dobro na LinkedInu da se i pridružite Web3 ili blockchain grupama. Evo, ja ću vam tu pokazati, tu su vam nekakve par tih grupa koje sam našao, ali ima ih i više. Znači upišite blockchain, tamo imate sekciju grupe ili Web3 i pridružite se tim grupama i budite aktivni u njima. Kad postate, možete postati i u grupu i postajte u grupu, komentirajte da vas ljudi vide, jer tamo su veća koncentracija, naravno, ljudi koji onda i veća vam je šansa da neko traži nekoga koje vaš profil odgovara i onda da i dobijete posao. Budite aktivni na LinkedInu, radite objave ili komentirajte tuđe objave, naravno u niši našoj u Web3-u, lajkajte jer to sve vam povećava vidljivost i onda isto tako više očiju vas gleda i bolje je za vas. I navedite svoja prethodna radna iskustva i stavite linkove. Ako imate neki projekte na kojima ste radili, stavite linkove, tako da ljudi to mogu i provjeriti i da vide točno šta ste radili, gdje ste radili, daje vam još jedan dodatan kredibilitet. Naravno, ako imate, ako nemate, onda ostavite ovo, ali popunite barem sve rubrike da budu popunjene. Osim LinkedIna, obavezno se uključite u Telegram i Discord. Discord, ajde možda još ne toliko, ali Telegram definitivno, sve se u Web3 događa na Telegramu i poslodavac će komunicirati s vama na Telegramu i doći ćete do novih ljudi i obavezno uđite u Telegram grupe. Svaki veliki kripto projekt ima, ili većina njih ima Telegram grupe, znači uđite u Telegram, upoznajte se sa tim okruženjem, znajte kako radi Telegram, isto tako i za Discord. To su dvije platforme na kojima se puno projekata u kriptu događa. Većina njih ima ili Telegram ili Discord ili oba dvije. Morate biti na Twitteru, odnosno morate pratiti Twitter, a bilo bi dobro da i otvorite Twitter profil, zato što postoji nešto što se zove CT, odnosno kripto Twitter. To je onaj dio Twittera gdje se priča o kriptu. Sve se tamo događa, svi su tamo, novosti se tamo pišu, vijesti, novi projekti, diskusije, tako da ako želite biti uključeni u taj prostor, Twitter vam je definitivno, ne možete to zaobići. I morate biti aktivni, napravite si neki Twitter profil, to će isto budući poslodavac gledati. Šta ste objavljivali i koliko ste aktivni bili na Twitteru. Odite na kripto konferencije i na evente, jer je to nezamjenjivo iskustvo. Jedno je kad ste vi za ekranom, to vjerojatno znate i sami, a drugo je kad vi dođete među ljude, upoznate se, dođete do takvih informacija do kojih nikad nećete doći online, opustite se, sprijateljite se s nekim i imate zapravo ulaz u cijeli jedan novi svijet i na taj način puno lakše možete doći do novih kontakata i možete doći do toga do novog posla, ali to se sve događa na kripto konferencijama i na kripto eventima. Ako u vašem gradu toga nema toga baš u svakom gradu, onda odite u najbliži i probajte pratiti kad je to i probajte otići u najbliži grad i vidjeti gdje je to i odite tamo i sigurno će vam biti dobro iskustvo. I naravno budite informirani, pratite vijesti, pratite nove tehnologije, pratite projekte zato da znate o čem pričate, da možete ući u temu, da i budući poslodavac vidi da pratite tehnologiju i da ste u tome i prijavljujte se na sve što vidite, budite aktivni na Telegram grupama, oživite svoj LinkedIn, javljajte se i nešto će sigurno doći. Evo, ja se nadam da sam u ovom kratkom videu uspio pokazati gdje bi se mogli naći ti poslovi, šta je važno za napraviti. Dalje je naravno na vama i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!
Hvala ti, Vedrane, na još jednoj odličnoj prezentaciji. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Nadamo se s ipak nešto optimističnijim tjednim pregledom. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.